Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Život jednakih. Evo što smo večeras pripremili za vas. Rujna nacionalni je dan borbe protiv nasilja nad ženama. Obilježava se od 2004. godine, uspomena ovaj dan 99. kada su na Općinskom sudu u Zagrebu tijekom brakorazvodne parnice ubijene tri žene, a djelatnica suda teško ozlijeđena. Obilježavanju se i ove godine pridružila Udruga Brod, grupa za ženska ljudska prava. Članice su organizirale performans pod nazivom Evine kćeri, kojemu je cilj bio simbolično prikazati status prava žena danas. Tom prigodom prokomentirale su i nove zakonske izmjene. Evo koje su poruke poslane. Eva je bila žena koja je svojim inicijativom dala jabuku Adamu i od tad je protjerana zajedno s njim iz raja, recimo. To je nekakav simbolični prikaz općenito žena u Hrvatskoj. Uglavnom su drugotne i uvijek su za nešto krive. Ali. Sve su žene Evine kćeri, a svaka od ovih jabuka u ruci može imati drugačiju simboliku. Ovaj performans za cilj je imao navesti na razmišljanje o temi koja je aktualna svakog dana u godini, jer nasilje ne spava. Kod nas su statistike tako da nasilje se povećava stalno. Mi smo otvorili sklonište kad 2009. Znači, do sad imamo preko 800 žena i djece koji su smještene u sklonište, žrtava obiteljskog nasilja ili, ne znam, partnerskog nasilja. A što se tiče pravnog savjetovališta, tu nam brojke se isto povećavaju. A to su samo podaci Udruge Brod. Na nacionalnoj razini situacija također zabrinjavajuća. Samo u prošloj godini u Hrvatskoj je ubijeno 13 žena. O svim žrtvama glasnije se progovara danas, na Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Danas dan, nacionalni dan, 22.9. kada je gospodin Oraškeć, bivši policajac, ubio svoju suprugu, sutkinju, ranio zapisničarku. Unazad, znači, 20 godina je ubijeno 400 žena u Hrvatskoj. Znači, na današnji dan od 99. godine se u principu nije puno promijenilo. Nije se puno promijenilo kada su statistike u pitanju. Međutim, kada je zakonodavni okvir u pitanju, pomaci su veliki. Danas je jako bitno što kazneni zakon, dosta se mijenja toga, prvi puta u kazneni zakon ulazi femicid, znači ubojstvo zato što si žena. Najmanja kazna je 10 godina zatvora. Zatim iz obiteljskog zakona se miče seksualno zlostavljanje i uznemiravanje i stavlja se u kazneni zakon. Što se tiče isto izmjene zakona, jedna novina je kad, recimo, nasilnik dobije zabranu približavanja. Do sad je bilo, ne znam, ja, progledamo se onako što bi rekli kroz prste, ono, međutim, sad ako krši tu zabranu prilaska, ide u pritvor. Osim toga, poručuju iz Udruge Brod, novost je i osnivanje alimentacijskog fonda. To znači da će država isplaćivati alimentacije kada onom kom je određena alimentacija, kod nas je tu postotku negdje 80 i nešto posto muškarcima, to je s partnerima, muževima, oni ne plaćaju alimentaciju, izbjegavaju što ne rade, što odlaze van ili su na minimalcu i tako dalje, s tim da će država isplatiti taj iznos koji je potreban, a onda će ona potraživati. Pomaci postoje, ali poručuju, još uvijek je potrebno sustavno raditi na osnaživanju žena žrtava nasilja. One nisu samo Evine kćeri. A 23. rujna obilježen je i Međunarodni dan znakovnih jezika. Naša ekipa tim povodom posjetila je Udrugu gluhih i nagluhih Brodsko-posavske županije. Priču donosi Josip Lukač. Generalna skupština Ujedinjenih naroda je 23. rujna proglasila Međunarodnim danom znakovnih jezika. U Hrvatskoj, prema podacima Zavoda za javno zdravstvo iz 2022. godine, trenutačno živi 17.642 osobe s težim razmjerima gubitka sluha. Jedan od njih je i Kristijan. 9 godina od kako sam završio školu. Imao sam, kad sam bio malen, aparatić i onda sam od 9 godina sam sad ovdje, poslije školovanja sam došao u drugu. Teško posao, znači,
zbog komunikacije. Malo je teže isto i kad se piše, nekada je teška komunikacija. Vrlo je aktivan član županijske udruge gluhih i nagluhih. Družimo se, pričamo, aktivnosti i sportske aktivnosti, pikado volim. Danas osobe s oštećenjem sluha u svijetu koriste više od 300 različitih znakovnih jezika. Konvencija o pravima osoba s invaliditetom prepoznaje i potiče uporabu istih. Život nije lak i problem je komunikacija sa čujućima. Jako potrebno za sve poslove, tumači prevoditelj, šta treba pomoći. Sada želim za Međunarodni tjedan poslati poruku svim čujućima da smo mi ravnopravni i jednaki. Poručuje svima da se uz malo truda možemo razumjeti. Ne želim da se čujuće osobe boje komunikacije s nama, jer mi smo kao različiti, a jednaki. Da se može iščitati sa usana. Može se pisati, može se mobitelom komunicirati sa čujućim osobama i sve što može se napisati. Gluhe osobe to sve razumiju. Udruga svojim radom podiže svijest o važnosti znakovnog jezika u punoj realizaciji ljudskih prava gluhih osoba. Imamo kreativne radionice gdje članovi izrađuju određene predmete, stvari koje se onda nudit ćemo kasnije na Katarinskom sajmu prodavati, tako ćemo isto na neki način financirati neke njihove aktivnosti. Trenutno sada je u planu povodom Međunarodnog tjedna gluhih izlet gluhih osoba na Jankovac. Isto tako svake srijede oni imaju tu druženja. Svoje članove, posebno mlade, potiču da se aktiviraju i realiziraju u sportskom životu. Sport gluhih je odvojena kategorija invalidnih osoba i tu su ponuđeni svi sportovi kao i u drugim kategorijama i kod drugih invalida i kod neinvalidnih osoba. Sve ovisi o njihovom interesu, od ne znam, malog nogometa, velikog nogometa, pikada, streljaštva, kuglanja. Zato pozivaju sve zainteresirane, posebno osobe s oštećenjima sluha, da se slobodno uključe u udrugu gluhih i nagluhih Brodsko-posavske županije. Procjenjuje se da više od 7000 osoba u Hrvatskoj boluje od multiple skleroze, autoimune bolesti središnjeg živčanog sustava, za koju još uvijek ne postoji lijek. Kako se nositi s teretom bolesti i što kao društvo možemo učiniti za oboljele, uvijek je aktualno pitanje, a ne samo u prigodi Hrvatskog dana multiple skleroze, koji se obilježio 27. rujna i u Slavonskom Brodu. Ivica Vlašić ima detalje. Broj oboljelih nažalost raste, no suvremene mogućnosti terapije sve su učinkovitije, iako lijeka za multiplu sklerozu još nema. Povećanje oboljelih, to je ono što je naša neminovnost. Svake godine, nažalost, imamo sve veći broj oboljelih, ali evo, ovim novim načinom, kada dobivate lijekove odmah na postavljanju dijagnoze, barem smo u tom segmentu sigurniji i kvalitetnije živimo. Procjenjuje se da više od 7000 osoba u Hrvatskoj boluje od multiple skleroze. Njihov dan u znaku je tog najvažnijeg pitanja, kako olakšati teret bolesti. Najbolja je stvar, poslušajte svoga liječnika, specijalistu, neurologa. Dobit ćete lijek ukoliko ste za lijek, ali definitivno svi dobivaju lijek i lijek vam je taj koji će vam usporiti tijek, napredovanje same bolesti, a izliječiti se za sada još uvijek ne, ali evo mi se nadamo kako tehnologija napreduje, kako to sve u svijetu ide tako brzinom, možda i mi to doživimo. Imamo sada trenutno u našoj bolnici oko 100 bolesnika koji se aktivno liječe prvom i drugom linijom lijekovima za liječenje multiple skleroze. Ima pomaka, pogotovo znači u ovoj generaciji, drugoj generaciji lijekova. To su lijekovi koji su malo, što ja kažem, opasnijeg sigurnosnog profila, ali puno bolje učinkovitosti. To govorimo o okrelizumabu, govorimo o klatrimbinu, natalizumabu i opatumumabu.
Sad trenutno imamo situaciju da se javlja puno bolesnika koji su u procesu dijagnostike i uvođenja terapije u svrhu liječenja multiple skleroze. To su uglavnom mladi bolesnici u razdoblju u životnoj dobi između 20 i 30 godina. Ima i mlađih, ima i starih. Svaka terapija zahtjeva individualni pristup, ističe doktorica Šapina, ovisno o stupnju razvijenosti bolesti i simptomima. Najvažnije zapravo su mlade žene koje još nisu rodile, koje su generativnoj dobi, kako njih terapijski opskrbiti, da s jedne strane budu sigurne da nema relapsa bolesti, a s druge strane ako zatrudne da mogu sigurno iznijeti tu trudnoću i da nema nikakvih opasnosti ni za majku ni za dijete. Oboljeli od MS-a u fazi bolesti koja to zahtjeva imaju pravo i na fiziološku terapiju u toplicama. Oni vam često znaju sugerirati jedni drugima gdje da potraže pomoć, gdje da šta čuju, gdje da šta saznaju. I zato uvijek smatram da su i ovi skupovi jako dobri, zato što si baš mogu razmijeniti informacije i pomoći u onom nečemu što nisu znali, na šta imaju prava, kako nešto ostvariti, vezano uz pomagala, uz pomoći vezane uz posao, uz nekakva njihova zakonska prava, nekakve novčane naknade ili bilo kakve druge pomoći. Svaka pomoć je dobra, a podrška definitivno, topla riječ, ljudska, nekakve upute, to je jako bitno. A kad su u pitanju zakonska prava oboljelih i općenito osoba s invaliditetom, ima izmjena koje će obuhvatiti veći broj oboljelih. Novi zakon o socijalnoj skrbi je proširio broj korisnika, odnosno broj osoba koje mogu koristiti status osobe roditelja njegovatelja ili njegovatelja za njegu osoba koje imaju zdravstvene poteškoće. Dakle, to je izmjena u Zakon o socijalnoj skrbi. Imamo novi zakon, to je Zakon o osobnoj asistenciji. On je sad stupio na snagu 1.7.2023. i sad očekujemo njegovu primjenu da se to malo zahukta. Jel, to bi bio jedan novi korak u sustavu socijalne skrbi, jedna nova usluga, jedno novo pravo za osobe s invaliditetom radi što boljeg, što aktivnijeg uključivanja u društvo osoba koje su evo sa tim zdravstvenim poteškoćama. Već se u pitanje dovodi i primjena novog zakona o osobnoj asistenciji u praksi zbog manjka osoba koje bi pružale osobnu asistenciju. Do sada je bilo oko 4000 osoba koji bi bili osobe koje pružaju asistenciju. Sad bi se taj broj čak na 15000 povećao, pa ja i mislim da je i država Hrvatska u skladu s tim napravila i financijski plan. E sad jedina je stvar da motiviramo osobe koje će se uključiti u takav rad i koje će početi raditi kao asistenti u udrugama, odnosno kod pružatelja usluga. Veliku ulogu u cijeloj priči ističe imaju mediji i popularizacija angažmana osobne asistencije osobama s teškoćama, čiji se glas više treba čuti u javnosti. Senzibilizacija tada, uvjereni su, neće izostati. Da pomognemo oboljenim da mogu lakše se boriti sa ovom bolešću, lakše se boriti sa ovim životom koji je i tekako težak ako nisi osoba s invaliditetom, a pogotovo ako si osoba s invaliditetom. Poruka je iz Slavonskog Broda s programa obilježavanja Nacionalnog dana MS-a. Puno više odgovora trebali bismo čuti i na 13. simpoziju Nacionalnog saveza udruga multiple skleroze, koji će oboljele okupiti narednog vikenda u Biogradu na moru. I za članova i članica udruge osoba s intelektualnim teškoćama Regoč, aktivno je ljeto, a tako su ušli i u jesen. U tijeku su intenzivni radovi u vrtu kako bi zimnica na vrijeme bila spremljena, a imanje očišćeno i spremno za iduću sezonu. Kako izgleda jedan dan u njihovom vrtu, provjerila je i naša ekipa. Beremo papriku za tušiju, za jesti, za ovako, za ručak, malo narežemo. Uz papriku tu su rajčice i patliđan. Beru se mahune, čisti se grah. Sve mi je najbolje kad berem. Na zraku sam i jete. Meni se najviše sviđa biti u Bokolju, brat, paradajz, biti sa Lidom, praviti ručak, doručak, desert, sve. To je sve. A inače pomažem Lidi pred suđe i uživati s njom. Sve što uberu i uzgoje koriste u vlastitoj kuhinji, a brojne proizvode prerađuju u ukusnu zimnicu. Mi radimo naše standardne aktivnosti. Ovdje se nalazimo na imanju u Bukovlju. Rade se zadnji poljoprivredni radovi. Beremo ovaj povrće koje je dospjelo. To povrće se prerađuje. Dakle, radimo turšije, ajvar i sve neke druge proizvode.
Iz vrta se čupa i posljednji korov kako bi sve bilo savršeno spremno za iduću sezonu. Polako se približavamo nekako kraju ovog jesenskog perioda, makar iza toga ponovo dolazi sadnja, pripremanje za zemlje i plastenika, jel, za ponovo sađenje. Koje udruzi Regoč kažu nestrpljivo iščekuju, rad u vrtu ističu, prilično ih opušta, a usto im predstavlja i osobno zadovoljstvo, jer biti aktivan član društva i doprinositi mu svojim djelovanjem za mentalno je zdravlje itekako bitno. Iako njih danas tu puno, čini se kao da nema nikoga, ali manje je veliko. I to su neke aktivnosti koje su stvarno kvalitetne, gdje se oni mogu svi, dakle, uključiti, oni koji imaju veće sposobnosti, oni koji imaju manje sposobnosti, znači za svakog ovdje ima ponešto. Tko se ne pronalazi u vanjskim radovima, može se uključiti i u brojne sportske i druge aktivnosti koje udruga redovito organizira i provodi. Oni su u različitim aktivnostima, znači neki su u poludnevnom boravku, neki idu samo na neke aktivnosti koje mi organiziramo, kao na primjer kuglanje ako im se sviđa ili tako dalje, i kod uključivanja u život zajednice. A 35 osoba imamo u poludnevnom boravku. Ukupno udruga broji 80 korisnika. Iza njih je aktivno i vrlo dobro, kažu, provedeno ljeto. Išli smo i na more, bili smo u Rogoznici. To je toliko jedno prekrasno druženje gdje su s nama išli i roditelji, ali i njihova odrasla djeca, i tu smo imali zaista puno aktivnosti zajedničkih. Roditelji su mogli izmijeniti malo svoja iskustva. Naše osobe s intelektualnim teškoćama su se družile i zabavljale, tako da bilo je jako lijepo. Svoje druženje, ali i zajednički rad nastavljaju i u ostatku godine, jer kako kažu, nikad im nije dosadno, a na njihovom imanju u Bukovlju uvijek ima nešto za obaviti. Senzibilizacija društva za osobe s teškoćama još je, nažalost, na osrednjoj razini i ima puno prostora za razvoj svijesti da bi naši sugrađani s nekim oblikom invaliditeta mogli doprinijeti boljem okruženju, te da su različiti, a jednaki. Upravo je to moto tradicionalne akcije koju će ove subote pred nama organizirati Udruga osoba s invaliditetom Lokomoto. O kakvoj se akciji radi, više u nastavku. Cjelodnevno druženje s našim sugrađanima koji su u invalidskim kolicima, nekima izazov, drugima privilegija. U subotu 7. listopada prilika je upravo za to, biti s različitima, a nama zapravo u svemu jednakima. Udruga Lokomoto provodi već dugi niz godina akciju Različiti je jednaki, gdje okupljamo učenike osnovnih škola koji sudjeluju zajedno u akciji s našim članovima u Popovićevoj šumici. Tako će biti i ove godine. Okupit će se učenici, mladi, ali i svi stari zainteresirani u planinarskom domu u Brodskom Vinogorju, krajoliku poznatijem kao Popovićeva šumica. Cilj je, kažu organizatori, usvojiti osjećaj za ljudske vrijednosti, volonterstvo i toleranciju prema različitima, ali i naučiti kako komunicirati s osobama s invaliditetom, kako ih uključivati u zajednicu, u ostale događanja, kako pristupiti u slučaju ako naiđu na ulici, kako pomoći pogurati kolica i slično. I sve to udruženje s osobama s invaliditetom kroz razne stare zabavne igre poput utrke s jajima u žlici, skakanje u vrećama, povlačenje konopa. Zajedno sa školama već dugi niz godina surađujemo i preko 250 učenika bude iz Slavonskog Broda se odazovu našem pozivu, te se nadamo da će i ove godine odazvati. I to hodanjem od svoje škola do planinarskog doma, prigodno i uz svjetski dan pješačenja. Zapravo akcija započinje tako da učenici pješače od svojih škola, matičnih škola ili područnih škola do Popovićeve šumice. Oni kreću od 8:30 da u 10 sati već budu u Popovićevoj šumici, gdje ih naši članovi dočekaju sa čajem, kavom ili nekom malom kratkom okrijepom, kiflicama i slično. Nakon toga zajedničko isto podjela sendviča, zajednički ručamo i upoznajemo se međusobno i surađujemo.
Škole su već o tome obaviještene i ravnateljima i nastavnicima poslani su pozivi, no ovim putem iz udruge Lokomoto pozivaju i sve ostale Brođanke i Brođane koji to žele neka se pridruže. I ovim putem vas pozivamo da se priključite našoj akciji jer ćete na ovaj način obogatiti i vi sebe i svoje učenike i povećat će se socijalna uključenost ne samo vaših učenika već i osoba s invaliditetom s područja Brodsko-posavske županije te vas ovim putem pozivamo i vas medije da nas dođete poprati. Tako da, eto, veselim se vašem dolasku. Veseli i najavljeno lijepo, ugodno i sunčano vrijeme za vikend, pa u takvom ozračju zabava uz plemenite ciljeve neće izostati. Ovime smo došli do kraja današnje emisije. Želim vam ugodan ostatak večeri uz program Slavonsko-brodske televizije, a novi susret najavljujem ponovo za 2 tjedna. Doviđenja!